Poštovani gledatelji, nalazimo se u društvu najpoznatijeg automobiliste na prostoru zapadne Hercegovine, pa i šire, možemo slobodno to tako reći. S nama je Damir Daka Ljubić, a povod našeg današnjeg razgovora je zadnji veliki uspjeh kojeg je on postigao proteklih dana, o čemu ćemo više govoriti u nastavku našeg razgovora. Gospodine Ljubiću, kao što smo rekli u uvodu našeg današnjeg razgovora, veliki novi uspjeh ostvaren na stazi u Beogradu, jedno zanimljivo natjecanje i mogu reći zanimljiva staza, bar koliko sam ja upućen, ali evo vi ćete nam više reći o čemu je riječ, o kakvoj je trci bila riječ i kako ste zadovoljni svojim zadnjim nastupom. Veoma sam zadovoljan sa svojim zadnjim nastupom. U Beograd se vozila Uše, to jest centralna europska zona, gdje smo nastupali za prvenstvo Bosne i Hercegovine. Za prvenstvo Bosne i Hercegovine ujedno mi znači ta staza gdje sam uspio obraniti svoju titulu, s tim da sam sa ovom trkom osvojio zlatnu kacigu koja meni puno znači kao čovjeku, kao sportašu, kao jednom čovjeku iz ovog malog mjesta, to jest iz Širokog Brijega i mjesto u kojem ja momentalno živim i gdje ću svoju starost dočekati. Kako su vas doživjeli u Beogradu organizatori i ostali sudionici, sama publika? Znamo da tamo bude jako puno publike. Kako su doživjeli vaš bolid, ovaj jedan prekrasni BMW? Dočekali su nas fino, na toj stazi bude oko 30 do 40 hiljada, čak i 50 hiljada ljudi. Ona se vozi kroz grad, nije to staza ko što je Grobnik, ko što je Banja Luka, vozi se u centru grada gdje jedna mala pogreška može te koštati. Vozili smo 22 kruga, u subotu je bio trening, u nedjelju je bila trka u 12 sati. Zadovoljan sam po pitanju dočeka, po pitanju organizacije i auto je, što je najbitnije, došlo ovaj put u komadu. Kakva je bila konkurencija? Konkurencija u svačemu treba taktički odvoziti. U mojoj diviziji, to je divizija 4, bilo nas je 17. Ispred Bosne i Hercegovine završio sam u diviziji prvi i završio sam u najjačoj klasi prvi. Sve u životu što se radi treba taktički odraditi, ne žuriti, a rezultat dođe polako. To jest u ta 22 kruga i dva ova kruga zagrijavanja u 24 kruga dođe rezultat u finišu. Finiš je probao moje mjesto. Možete na meni sada ukratko reći nešto o svojim samim početcima u svijetu automobilizma, kada je, kako je sve krenulo, što vas je potaklo da krenete u jedan ovakav, mogu reći iz današnje perspektive gledano, projekt? Moja životna želja je bila davnih 90-ih godina, da bi se bavio s tim. Nisam imao mogućnosti i prilike i gdje se obratiti. Ne mogu spomenuti svoje početne korake gdje sam vozio par godina za auto motoklub Rebac iz Čapljine, gdje sam 2008. godine bio na brdskim trkama, recimo drugi. 2010. sam bio prvak države, 2011. sam bio šampion zemalja bivše Jugoslavije na kružnim autotrkama. 2013. i 14. vrlo svi, znaju svi ljudi da smo napravili manifestaciju u Širokom Brijegu i ovim putem dobili smo tada na 2013. priznanje za najbolju organizaciju. 2015. Sam prvak države bio na kružnim autotrkama, 2016. također prvak, 2017. sam napravio novo vozilo gdje sam išao da osvojim zlatnu kacigu. Tri puta trebaš potvrditi tvoju titulu da bi osvojio zlatnu kacigu. Imam još par trka
da odvozim, s tim da sam zlatnu kacigu ne moram voziti to, a vozit ću radi svojih sponzora. A ovim putem ću kazati u životu, da bi bio nešto, ne možeš sam biti, trebaš imati tim. Tim je moja obitelj, razumiješ, kojoj se zahvaljivan, zahvaljivan se ovim putem svojim sponzorima koji su me podržali i prepoznali mene kao vozača, kao iz jednog malog mjesta, i presretan sam što sam učinio to. Jeste li zadovoljni s tom podrškom ili bi mogla ipak možda biti u nekim segmentima i malo veća, bolja? Vidite ovu stvar, ja poštujem svaki sport, drago mi je da ljudi iz svakog sporta, razumiješ, što se bave sportom, da i oni dobiju jedan dio tih sredstava, da bi oni mogli nastupiti, mlađi ljudi, tako ljudi u ovim godinama u kojim sam ja, i to bi onda funkcioniralo. Sad, kriza je svađe, ovo je skup sport, razumiješ, da nema novo što ima, ni da se ne bavim s ovim nekim stvarim, ne bi mogao sigurno za sad. Kakva je budućnost Hercegovine u automobilizmu? Ima li neko od novih mlađih vozača da obećava? Vidite ovu stvar. Kad bi pojedini ljudi, na primjer, otišli na neke staze i vidjeli sučim se bavim ja i šta radim, bilo bi tu onaj, dosta ljudi koji znaju vojsku, ali ne mogu ući u taj projektu dok ne odu na mjesto gdje se to održava. A to mjesto ove kruže autotrke na par mjesta se održavaju što u državi, što van države. Da, ovdje nemamo negdje nešto bliže, osim evo, Banja Luka je najpoznatija, možda Zalužna staza, jel tako? Jeste. Onaj, u ovim prostorima, u Širokom Brijegu, samo što se može napraviti brdska autotrka, a kružna trka ne može se napraviti, jedino kad bi neko napravio poligon, da bi to moglo biti, a što je tu je. Da. Evo, kakva su vaša daljnja očekivanja, sljedeća sezona, imate li već neke planove? Vidite ovu stvar. Da ću prestati se baviti sportom, ne bi išao još u penziju, a ne patim u životu da budem još nešto. Ja sam taj, da patim, da bi bio onaj, ja sam taj, i sve u životu što bi želio, želio bi da donesem u Široki Brijeg, zato što sam ja iz Širokog Brijega. Da. Proteklih dana postali ste i djet. Pa sad kao djed, možda je ipak vrijeme da se smirite što se tiče svega toga, ili jel bi baš bilo zanimljivo nastaviti i u ovim nekim drugim okolnostima, znači u poziciji kada ste djed, da i dalje nastupate i pobjeđujete, zašto ne? Vidite ovu stvar, 2016. godine moram spomenuti dva svoja sina gdje smo na kružnji na autotrkama, 2016. bili šampioni Bosne i Hercegovine. Ostaje mi i dalje podrška, kao vozač, uzaljen sam. Živim za tu djecu, živim za unuče svoje i za svoju obitelj koja mi je najbitnija, a da nema mi obitelji, sigurni budi da Damir Ljubić ne bi bio ovo što je. Za svaku trku sam razmišljao nešto fino da napravim i dugo sam razmišljao kome bi posvetio svoje ovo što sam osvojio. Jednim dijelom posvećujem obitelji. Ali ovu trku i ovu titulu posvetio bi za svoju ulicu iz koje sam ja krenio, koja se zove ulica Nikole Šubića Zrinskog, a svi dobro znaju Nikola Šubića Zrinskog, šta je bilo sa tom ulicom za vrijeme ovih 27-8 godina. Ovo je jedna mala sitnica što hoću da sjetim svojih prijatelja koji su u mojim polaznim tačkama kad sam tek počeo da radim nokauta, od ti ljudi da davali meni ključe kad sam krećao, i ovu zlatnu kacigu posvećivam za ulicu iz koje sam ja krenio.
Hvala.